Kruh naš svagdašnji daj nam danas. Kad molite Oče naš, no osjećate sve je duhovno. Na jedan puta kad dođete u središte samog Oče naša, kruh naš, na puta dođete na tjelesno. Takav mi osjećaj imamo. Zašto? Jer mislimo da Isus govori o tome da trebamo izmoliti svagdašnji kruh. Znači, anđeli i Otac nebeski bi trebali žeti naše njive, samljeti, napraviti kruh i pekara i donositi nam svaki dan kruh. Sasvim krivo. Bog nam je dao mogućnost i sposobnost da mi sami pravimo kruh, da mi sami sijemo, žanjemo, da mi sami meljemo i da sami znamo kruhove pravi. Prema tome, ne treba moli kruh naš svagdašnji, onda bi trebalo i juhu našu sadašnju i pečenicu našu sadašnju. Trebalo bi i šta sve ne. Ne tako. Isus nije išao zatim da tijelo treba od Boga nešto dobiti, jer tijelo ima čitavu zemlju. Sve što postoji, tijelo ima i tako previše. Sjetimo se samo koliko danas imamo luksuza kad jedemo i svi vidimo kako smo siromašni. Prema tome, dakle, pazite, to treba napraviti temeljiti zaokret i obraćenje. Kad Isus kaže kruh naš svagdašnji daj nam danas, onda se radi o njemu, o kruhu života. Život. On kaže, ja sam kruh života koji s neba sišao. Tko jede od ovoga kruha, živjet će uvijek. Prema tome, prenaivno bi bilo da Bog od nas traži, nek molimo za naše kruhove svagdašnje, pa imamo pune pekare, ne znamo kud ćemo s njima. Svaku večer jadni pekari mora izbaciti i baciti, jer naša vlast ne da da podijele siromasima, sramota velika. Dokle smo stigli. Kruha, dakle, imamo na pretek. Na jednoj strani, na drugoj, nema ništa. Kaže, jedan novinar je pokušao ispitivati, kaže, o kruhu. Donio veliki kruh u Americi, najprije u Los Angelesu. I na ulici stajao, kaže, evo za ovaj kruh ko može dati $2. Kaže, nakon nekoliko vremena došla policija, uhapsila ga. Da to radi. Došao u Japan i onda je tamo rekao toliko i toliko. Neki ljudi su mu davali nešto novaca da eto, da uzme. Otišao u Indiju, kaže, stotine ljudi su došli i kaže, radit će cijeli dan za komadić kruha, daj nam. Prema tome, kruh naš, tjelesni, daj nam danas, sramota. Sramota jer smo nepravedni. Kad smo podijelili ono što imaju višak, razni kulaci, razni, ne znam ja, bogataši koji su oduzeli svojim radnicima, ne daju osobnu plaću, pa kako mogu tako? Kad bismo to podijelili svima pravedno, pa imali bismo svi. Zato ne treba za taj kruh moliti. Ali kruh života, ako ne jedeš taj kruh, ne možeš živjeti. To je Isus. To je njegovo tijelo. To je sveta Euharistija. To je sveta pričast. Prijatelji dragi, da li ste ikad razmišljali kolika je veličina jednog svećenika? Da on kod svake svete mise kruh pretvori u Isusovo tijelo. Da on od našeg zemaljskog tjelesnog kruha napravi božanski nebeski kruh. Da prema tome to ono što molimo, kruh naš svagdašnji, daj nam danas, daj nam svećenika koji će nam stalno pretvarati ovaj zemaljski u nebeski kruh. Daj da stalno imamo tebe, Isuse, koji si kruh života. Kako je potrebno zapravo pravo to shvatiti. Onda ne puta ta središnja molitva Oče naša postaje vrhunska. Kruh naš svagdašnji. Jer ti ne možeš sam sebi dati Euharistiju. Ti ne možeš sam sebi napraviti kruh života, Isusovo tijelo. Ne. To moraš izmoliti. Da Bog dade svećeniku i biskupu, a oni tebi.
samo tako. Ne možeš drugačije. I zato dakle, kad molimo kruh naš svagdašnji, daj nam danas, onda se uvijek sjetimo, to je vapaj za Isusom da nam dođe. I konačno, treba misliti, kao što se hrani naše tijelo, hrani se i duša. Osobito naša duša je ranjena tolikim grijesima, to znači da je okrnjena, da njoj fali stotine sposobnosti, da našem mozgu fali također sposobnost da prenosi sve one zakonitosti i pronalaska i vizije duše. Sve nam manjka. Prema tome treba nam upravo duhovna hrana, hrana života, Isus. O Bože moj, da li poštovani slušatelji, kad se pričestiš, da li pomišljaš na to, o Bože moj, sada moja duša se hrani. Cijelo moje biće sad postaje božansko. Umjesto moga tijela sedje Isusovo tijelo u meni. Umjesto smrti sad je život u meni. Sad Isus u meni. Sad sam ja u Isusu. Kolika ljepota. Kruh naš svagdašnji daj nam danas. Danas. Kad si se zadnji puta pričestio? Kad si se zadnji puta ispovjedio? Zašto ne jedeš taj kruh života? Kad si zadnji put bio onako sabran kad si išao na pričest, da si Isusa nosio u srcu? Ili dok si išao pričašivati, pjevao si uzmite, jedite. I tak si došao u klupu, izmolio brže dušo Kristova, sjeo i baš te briga. A ti Isuse misli. A znate da on, kad ga primamo, ostaje u nama. Da ga ti nosiš kroz grad, kroz selo, kući. Kako bi bilo lijepo kad biste znali, recimo, kod kuće, kad dođete sa pričesti, upaliti svijeću i staviti ju negdje na stoli, bilo gdje. Pa bar 5 minuta da sjetite vječno svjetlo. Kruh života je u meni. Isus živ je došao k nama, koji je svjetlo svijeta. Poštovani slušatelji, ja bih to mogao tako do jutra, ali tehničar kaže da treba završiti. A Jovica čeka za riječ. Pa, ponovno vas uporno molim, ako hoćete živjeti i oživjeti, ovaj tjedan morate trenirati, misliti, ponovi 100 puta ono što sam danas govorio. Sjeti se po redu, najprije smo govorili o svećeniku. Nadam se da je bar neko rekao hvala ti, što je ovaj, ne profesor, nego ovaj svećenik Ivančić već 50 godina služi svojoj crkvi, svome narodu. Služi Isusu, služi nama. Sjetite se onda, kako smo u drugom dijelu govorili o tome kako je uvijek vjera praksa prema tome. Praksu pustite. Sjetite se kako smo rekli da je velika razlika između voljeti i ljubiti. Sjetite se onda kako smo prešli na dođi kraljestvo tvoje, budi volja tvoja, kruh naš svakdašnji. Jeste li razumjeli što god? Možda već spavate. Poštovani slušatelji, neka vas Bog blagoslovi, neka vas oživi. Za život smo rođeni.